Kličimo, braćo, Kristu Bogu svome i pomolimo se da mu služimo u svetosti i pravednosti u sve dane života svoga, te mu zavapimo: Ti si jedini svet, Gospodine. Ti si nam, Kriste, u svemu bio sličan osim po grijehu. Smiluj nam se, Gospodine Isuse. Ti si jedini svet, Gospodine. Sve si nas pozvao na savršenu ljubav. Posveti nas, Gospodine Isuse. Ti si jedini svet, Gospodine. Zapovjedio si da budemo sol zemlje i svjetlo svijeta. Prosvijetli nas, Gospodine Isuse. Ti si jedini svet, Gospodine. Ti si služio, a nisi htio biti služen. Daj da tebi i braći svoje služimo u poniznosti, Gospodine Isuse. Ti si jedini svet, Gospodine. Ti si odsjev slave očeve i otisak bića njegova. Daj da u slavi lice tvoje gledamo. Gospodine Isuse, ti si jedini svet, Gospodine. Pater noster qui est in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.